sam Katarina Branković. Ja sam Sara Bilić. I mi smo učenice 7. razreda osnovne škole Jovan Popović u Kikindi. Mi ćemo danas predstaviti ideju koju smo osmislile za rešavanje svakodnevnih školskih problema. Ova igrica zasniva se na 5 igrača. Iz kutijice učesnici izvlače papiriće na kojima i piše da li će biti učenik, tužibaba, špion, predsjednik parlamenta ili roditelji. Pored kutijice sa igračima nalaze se ove 3 kutijice u kojima se nalaze stvari koje se mogu svakodnevno desiti u školi. Ovdje imamo kutijicu sa vršnjačkim nasiljem. Tu se nalaze razne situacije koje uključuju vršnjačko nasilje. Ovdje imamo kutijicu sa situacijama koje uključuju materijalnu štetu. I ovdje imamo kutijicu sa situacijama prepisivanja ili varanja na testu. Ovdje se nalaze prava i obaveze roditelja koje pomažu igraču koji glumi roditelja. A ovdje se nalaze prava učenika koja pomažu predsjedniku parlamenta. Na kraju, svi igrači glasaju, osim učenika i tužibabe, i iznose svoje mišljenje šta misle ko je u pravu.